Večeras u Dnevniku pogledajte. Prvi je dan izborne šutnje, zabranjena svaka izborna promidžba. Škole u eksperimentalnom programu Karlovačke županije uskoro idu u uređenje. Karlovačko veleučilište proslavilo 27. rođendan. Poštovani gledatelji, dobra večer. U Hrvatskoj je u ponoć nastupila dvodnevna izborna šutnja. Traje do srijede u 19 sati, odnosno do zatvaranja oko 6.500 biračkih mjesta, koliko će i toga dana biti otvoreno u Hrvatskoj. Do tada je zabranjena svaka izborna promidžba, objavljivanje procjena izbornih rezultata, objavljivanje fotografija u medijima, izjava intervjua kandidata. Sve to odnosi se na medije, ali i društvene mreže. Zabranjeno je i dijeljenje letaka te slanje poruka koje potiču na glasanje za neku političku opciju. Za kršenje izborne šutnje zakon nije propisao novčane kazne, no Državno izborno povjerenstvo kao i na prijašnjim izborima poziva izborne sudionike te druge pravne i fizičke osobe da šutnju poštuju. Potpisani su ugovori o financiranju rekonstrukcije i uređenja osnovnih škola s područja Karlovačke županije koje sudjeluju u eksperimentalnom programu Osnovna škola kao cjelodnevna škola u ravnotežen, pravedan, učinkovit i održiv sustav odgoja i obrazovanja. U programu sudjeluju 4 osnovne škole s područja Karlovačke županije. Osnovna škola Draganići, Osnovna škola Katarine Zrinski-Krnjak, Osnovna škola Josip Dol i Osnovna škola Eugena Kvaternika Rakovica. Svečanom potpisivanju ugovora prisustvovale su ravnateljice škola, županica Martina Furdek Hajdin i ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. Svako ulaganje u obrazovanje u školu je zaista, evo, smatramo da je to ulogu mlade ono što je najveći kapital svakog društva, pa tako naravno i naše u Karlovačkoj županiji, i to se tako i ostvaruje. Kruna tog, evo reći ću, ulaganja u sustav obrazovanja, znači nisu samo zgrade, već treba ulagati u opremu, a posebno i u ljude i u program koji naša djeca pohađaju, jer to je taj kapital koji mi možemo ostvariti, a to, za to smatramo da je to upravo program cjelodnevne škole. Županica je ponosno istaknula kako se u karlovačke škole upisuje sve više prvašića, zbog čega je vrijednost ovog projekta još veća. U planu je jednosmjensku nastavu realizirati u svim osnovnim školama, očekivano do 2026. godine. Veseli nas upravo i reakcija i prilagodba djece, kako su u stvari svi, evo, na neki način od jednih nepoznanica i upita da li će to biti dobro. Sada nam zaista prevladava zadovoljstvo što je cjelodnevna škola uspostavljena i da će upravo na ovim primjerima koje ćemo imati kroz ove 4 škole i druge škole vrlo brzo prihvatiti taj program. Ministar Fuchs prepoznao je ove škole kao svojevrsne pionire prelaska na cjelodnevnu nastavu koja bi se u cijeloj Hrvatskoj trebala realizirati kroz iduće 4 godine. Mi ćemo naravno i dalje pomno pratiti i podupirati ovaj program cjelodnevne škole. Program koji između ostaloga je dobio jako, jako velike pohvale, ne samo strane komisije, nego i od same Svjetske banke iz koje se financira glavnina ovog programa i koji želi taj program preslikati i u neke druge zemlje. Ravnateljica osnovne škole Draganići Marica Jurčić istaknula je kako će se za početak sanirati vanjsko sportsko igralište, a zatim poboljšati klimatizacijski uvjeti i pripremiti prostor za opremanje radnih kabineta za učitelje. Svim osnovnim školama uredit će se kompletna unutrašnjost. Za ove 4 osnovne škole osigurano je ukupno 1.308.000 eura sredstava, a cjelokupne rekonstrukcije bit će dovršene unutar 3 mjeseca. Dok struka provodi reviziju mjere 8 sustava obrane od poplava grada Karlovca, građanska inicijativa Ne zidovima i nasipima oko nas
je prije nešto više od mjesec dana poslala prijavu konzervatorskom odjelu u Karlovcu, a vezano uz arheološko nalazište na ušću Kupe i Dobre. Uvidom u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske primijetili su da se ono nigdje ne spominje. Kažu i kako su posjedu dokumenta koji je konzervatorski odjel Karlovac izdao Hrvatskim vodama 20. veljače 2020. godine, u kojem negira postojanje bilo kakvih arheoloških nalazišta u mjeri 8. Nalazište je na ukupnoj površini nešto više od 7 hektara, pa se iskreno nadamo da će nekome u Hrvatskim vodama faliti zemlje za iskop i izgradnju nasipa. Isto tako se iskreno nadamo da ćemo konačno prestati biti ekonomski najpovoljnija varijanta, poručuju iz inicijative. Napor inicijativa građana Karlovačkih gradskih četvrti Zvijezda i Gaza rezultirao je pozitivnim pomacima. Radovi na spornim lokacijama su obustavljeni, a izrađuje se i snimke svih fasada oštećenih objekata. Daljnji pregovori s investitorom su u tijeku. Nakon što je prije mjesec dana najavljeno da se radovi u sklopu aglomeracije sele u Draškovićevu ulicu, pobunili su se stanari gradske četvrti Gaza. Peticijom koju su predali gradonačelniku Damiru Mandiću zatražili su obustavljanje svih radova na obnovi kanalizacijske mreže, izradu detaljne snimke svih fasada na trasi izvođenja radova, izradu nezavisnih revizija projektne dokumentacije i načina dosadašnjeg izvođenja radova te javno objavljivanje rezultata iste. Prema najnovijim informacijama navode kako je za sad 3 od 5 navedenih zahtjeva donekle uvaženo. Provode se na neki način vrlo traljavo, ali se ipak provode. Dakle, građani su izrazito nezadovoljni sa tim postupkom, ulažu se zahtjevi na sud za dopune, ali nekako je krenulo sa tim procesom. Nažalost, ne postoji nikakva komunikacija investitora sa širom zainteresiranom javnošću. Čak i ovo nešto malo što je investitor pokrenuo, da li samostalno, da li na osnovu toga što smo im mi uputili naše zahtjeve prije 15 dana, to ne komuniciraju sa javnošću. Tvrde i kako po ovom pitanju građani sami preuzimaju ulogu lokalne samouprave, a u petak 12. travnja predali su i posebne zahtjeve investitorima, odnosno gradu Karlovcu i vodovodu i kanalizaciji. Navedeni zahtjevi odnose se na izradu nezavisnih revizija projektne dokumentacije. Na kompromise ne planiraju pristati, a na dogovore su pozvani već ovaj četvrtak. Što se tiče tvrtke koja bi to mogla raditi, tražimo da je najmanje u zadnje 3 godine provodila usluge analize ugovornih postupanja, dakle revizijske postupke, kao i da je pružala usluge geotehničkog nadzora, iskopa i zaštite građevinske jame u radovima izgradnje vodokomunalne infrastrukture u naseljenim područjima. Drugo, ponuditelj treba angažirati stručni tim od minimalno 2 ovlaštena inženjera, jednog stručnjaka za građevinarstvo i jednog stručnjaka za geotehniku. I treći, vrlo jednostavan i svima razumljiv zahtjev, da se kriteriji javne nabave za bodovanje ocjenjuju 10% cijena takove usluge, 90% reference iskustva takove firme. Zahtijevamo da se posebno boduje iskustvo ovlaštenog inženjera građevine specijaliziranog za geotehničke projekte u vršenju stručnog nadzora nad iskopom i zaštitom građevinske jame u naseljenim područjima. Građani Zvijezde, koji već neko vrijeme muku muče s investitorima i osiguranjem, osvrnuli su se na policu osiguranja na koju su ih dotični uputili, a za koju su im nedavno počele pristizati odbijenice. Na toj obavijesti o neosnovanom odštetnom zahtjevu piše da je policom osiguranja koju grad ima, te pripadajućom klauzulom u kojoj naknadno, mi ne znamo u kojem točno trenutku određena, što bi podrazumijevalo da je tijekom radova, nakon što su uočili kakva oštećenja se događaju, ta ista oštećenja izbacili iz police. Znači, nastavno čitam iz obavijesti. Nastavno na gore navedeno, a budući da je očevidno licu mjesta utvrđeno da se oštećena nekretnina u vašem vlasništvu nalazi unutar 3 metra od radova, ja nemam pravo na obeštećenje. Klauzulom je određeno da sva oštećenja nastala vibracijama 0 do 5 metara od radova ne podliježu osiguranju. Samim tim
Znači, tvrtka koja radi, vi, grad, nisu odgovorni za ništa. Građani Zvijezde i Gaze smatraju kako ih se i dalje ne shvaća ozbiljno, te kako je komunikacija s nadležnim institucijama poražavajuća, ako ne i nepostojeća. Za kraj dodaju kako su mnogi od njih privatno angažirali odvjetnike, a nakon sastanka će odlučiti kako će dalje postupati. Veleučilište u Karlovcu je svečanom sjednicom proslavilo 27 godina postojanja. Danas je veleučilište poznata obrazovna ustanova, a studiranje u Karlovcu iz godine u godinu postaje sve popularnije. Više u prilogu Svena Toljana. Veleučilište u Karlovcu osnovano je davne 1997. godine. Na održanoj svečanoj sjednici okupljeni su se prisjetili svih dobrih stvari kroz proteklu godinu, a odabrani studenti nagrađeni su dekanovom nagradom. Podijeljene su i povelje te zahvalnice vanjskim dionicima. Prošla godina imala puno događanja. Dvije najvažnije stvari bih rekao je da je donešena strategija razvoja veleučilišta u Karlovcu, temeljem koje je potpisan onda i programski ugovor sa našim Ministarstvom znanosti i obrazovanja za financiranje veleučilišta u naredne 4 godine. S tim ugovorom smo dobili jako puno stvari, dobili smo novih 8 radnih mjesta, u postotku bi to bilo čak 10% radnih mjesta na koje će biti financirano iz sredstava Ministarstva znanosti i obrazovanja. Izdvojio bih 3 glavna, a to je voditeljica Ureda za karijerno savjetovanje i podršku studentima, voditeljica Ureda za projekte jer veleučilište ima u planu, a i već do sada je realiziralo jako, jako puno projekata. I treće je da smo dobili voditeljicu Ureda za kvalitetu, što nam je po pismu očekivanja bio jedan od prioriteta. Na obljetnici je istaknuto kako se očekuju projekti na svim razinama, a djelatnici veleučilišta su ponosni na studente koji mnoge projekte samostalno provode. Proveli smo projekte Future VUCA, obišli smo srednje škole, također smo osigurali besplatne higijenske uloške za sve studentice na našem veleučilištu, kako u studentskom centru, tako i u Meštrovićevoj. Proveli smo projekte također koje se tiču filmske grupe naše. Radimo jednu mini kinodvoranu koja će također služiti za snimanje raznih filmova i skečeva. Prema zadnjem popisu veleučilište broji 1250 studenata. Na obljetnici je nagrađeno ukupno 24 studenata veleučilišta za koje su pripremljeni prigodni darovi. Moja uloga ovdje na ovoj 27. obljetnici je da ja pomažem uz kolegicu na dodjeli nagrada dekanu, znači dodjeljujem nagrade i poklone uz to. Ovo je moj prvi put zapravo ovdje. Na sjednici se dekan osvrnuo i na trenutno stanje zgrade veleučilišta i na potrebu za sanacijom oštećenja uzrokovanih radom u Zvijezdi. Mi smo već pristupili stabilizaciji tog dijela zgrade. Odavde ne vidite, ali oštećenja su izuzetno značajna. Dva nas ovlaštena sudska vještaka po pitanju toga prate. To je Davor Petračić i Branko Čordašev. Prema njihovim procjenama financijski je to dosta zahtjevno za sanirati iz razloga što smo mi ipak kulturno dobro i pod zaštitom Ministarstva kulture kao povijesna zgrada grada Karlovca. Nakon prigodnih govora i dodjele nagrada slijedio je domjenak kojim je zaključena proslava obljetnice veleučilišta. Uzimajući obzir dosadašnje rezultate i projekte, nije isključeno da će se realizirati prisutna želja pretvaranja veleučilišta u sveučilište, čime bi se Karlovac pridružio popisu hrvatskih sveučilišnih gradova. U tijeku je tjedan preventivnih pregleda za rano otkrivanje oralnog karcinoma u stomatološkim ordinacijama. Posjetili smo dentalnu ambulantu u Domu zdravlja Draganić i saznali nešto više o ovoj temi. Oralni karcinom zločudna je bolest usne šupljine te nažalost ulazi u karcinome s nepovoljnim prognozama. Izlječiv je u 90% slučajeva ako se otkrije na vrijeme. Međutim, pacijenti ga vrlo rijetko primijete rano. Pregledi za rano otkrivanje raka usne šupljine od ove godine se provode u svim stomatološkim ambulantama Doma zdravlja Karlovac, a vrlo su jednostavni, bezbolni i traju vrlo kratko, te nije potrebno prethodno naručivanje. Monika Burja Vladić, mlada je stomatologinja koja je pokrenula ove preventivne preglede. Za ovu temu su me najviše zainteresirali moji profesori na fakultetu koji su nam pričali kako se o ovoj bolesti jako malo zna.
pa sam tamo negdje pred jedno 4 godine zajedno sa svojim kolegom na fakultetu pokrenula kongres o oralnom karcinomu koji se evo već održava 4. godinu za redom na stomatološkom fakultetu u Zagrebu. Isto tako imala sam prilike puno puta vidjeti pacijente koji su oboljeli od karcinoma i koji se javljaju u nekakvim kasnijim fazama, njihovu patnju zapravo koja me onda, ajmo reći, pokrenula da ja nešto pokrenem za te pacijente. Ne zahvaća zube, već meka tkiva poput obraza s unutarnje strane usnica i jezika. Najčešće se javlja kod starijih muškaraca, a direktno je povezan s dugoročnom konzumacijom alkohola i cigareta. Starija muška populacija ili povezanost s rizičnim faktorima poput alkohola i cigareta nisu jedinstveno pravilo. Međutim, sve više ima oboljelih mlađih žena koje su u potpunosti zdrave, dakle ne puše, ne piju, zdravo žive, vježbaju itd. To nam uzrok još uvijek nije poznat. Zašto? Istraživanja vezana uz ovaj rak su u samim začecima i specijalista koji se bave ovim područjem je za sad vrlo malo. U Hrvatskoj svake godine od raka usne šupljine oboli oko 500 ljudi, a gotovo polovica podlegne ovoj bolesti. Ovaj oblik raka često ostaje neprepoznat zato što u ranoj fazi ne daje gotovo nikakve simptome. A nadodajmo k tome da su Hrvati među najgorima u Europi po odlasku stomatologu. Više od 60% karcinoma otkrije se u kasnijoj fazi, kada se tumor već proširio na okolna tkiva i šansa za 5-godišnjim preživljavanjem je manja od 50%. Da, zapravo smo među najgorima u Europi što se tiče nekakvog redovitog odlaska kod stomatologa. A stomatolog vam pri svakom pregledu ipak baci oko na vaš jezik, na vaše usnice, obraze s unutarnje strane i bilo kakva ranica, nešto što mu je sumnjivo, na to će vas upozoriti i to nekada zaista može spasiti život. Liječenje u kasnijoj fazi najčešće nije samo kirurško. Često uključuje radioterapiju i kemoterapiju, što je dodatno opterećenje za samog pacijenta, ali i za zdravstveni sustav. Zračenje u području glave i vrata ostavlja teške posljedice na usnu šupljinu. Pa kvaliteta života osoba koje se jave u kasnijoj fazi i koje imaju nekakve opsežnije kirurške zahvate, još uz to i kemoterapiju i radioterapiju je zaista dosta loša, jel? U usporedbi sa osobama koje se jave nešto ranije, kada se doslovno dođete, odreže vam taj karcinom i odete doma, jel? Tako da što ranije se osoba javi, to naravno ima i veći postotak preživljenja i bolju kvalitetu života. Besplatni preventivni pregledi mogu se obaviti do kraja tjedna, a preporučeno se rade jednom godišnje. U posljednjih nekoliko godina bilježi se stalan porast javnih i stambenih zgrada na kojima se provode projekti energetske obnove. U cijelu priču uključio se i grad Duga Resa. Prva stambena zgrada koja je energetski obnovljena nalazi se na adresi Josipa Jelačića 42, a gradonačelnik Tomislav Boljar nada se da će taj pozitivan primjer slijediti i ostali. Obnova je završena krajem prošle godine, a sufinancirana je europskim sredstvima. Vrijednost ugovora bila je 165 tisuća eura, od toga je 98 tisuća eura povratnih sredstava. Mi smo se odlučili na to, jer ova zgrada je jedna od najstarijih u Dugoj Resi i nama se žbuka sa ovih krovova i sa strane počela odvajati i padati. I onda su neki rekli, ajmo to obnoviti sami. Međutim, sami ne bi mogli obnoviti bez pomoći upraviteljice koja je papirnati dio i sve druge natječaje i konzultacije sa Europskom unijom, odnosno sredstvima iz Europske unije, odradila na najbolji način. Pa joj se još jedan put u ime stanara zahvaljujem. Ja sam jedan od 8 stanara, predstavnik sam i svi smo jednoglasno bili složni da idemo u tu energetsku obnovu.
Savez društava multiple skleroze Hrvatske već niz godina organizira MS kafe. Riječ je o neformalnom druženju osoba oboljelih od ove bolesti sa svrhom pružanja podrške i informiranja o novitetima u liječenju i drugim povlasticama. Umor, trnci, gubitak ravnoteže i vrtoglavica, tremor, smetnje vida, kognitivne smetnje, poteškoće hodanja, poteškoće govora, promjene raspoloženja. Multipla skleroza bolest je koja ima mnogo različitih simptoma, zbog čega se često naziva i bolest s tisuću lica. Simptomi se mogu pojaviti, ali i nestati s vremenom, a dijagnostički put nerijetko je dugotrajan i iscrpljujuć. Pa još uvijek je to ono osnovno što mi imamo, ta famozna pristupačnost. Famozna pristupačnost u svim gradovima je ona problem. Ne govorimo sad, velike pomake imamo sa ovim novim zakonima o inkluzivnom dodatku i o osobnoj asistenciji. Vidimo tu da još ima propusta, imamo dosta propusta i nekih nelogičnosti, ali mi ukazujemo i pokušavamo sve to prikazati i pomaknuti na bolje, na dobrobit svih članova. Društvo multiple skleroze Karlovačke županije broji 110 članova, a prema dostupnim podacima pretpostavka je da se u Karlovačkoj županiji radi o barem 3 puta većem broju oboljelih. Osobe s multiplom sklerozom se najčešće suočavaju, naravno, s teškoćama noseći sa samom bolešću koja se događa sa svojim simptomima, teškoće u kretanju, u svakodnevnom funkcioniranju i sl. No, uslijed tih simptoma osobe mogu biti itekako dosta funkcionalne, no nailaze na nerazumijevanje okoline, na nerazumijevanje poslodavaca, obrazovnog sustava. I onako, to je dosta neizvjesno i teško i zbog toga je potrebno jako raditi na senzibiliziranju javnosti, počevši od doslovno najranije dobi, jer eto, dobro izgledam, nije ti ništa, a zapravo sve mi je jedno, jedva sam došla tu. Stručna suradnica za socijalne usluge iz Saveza društava multiple skleroze Hrvatske, Lucija Ljubić, informirala je sudionike o ostvarivanju prava na inkluzivni dodatak, povlasticama u prometu i drugim zakonskim novinama. Neurolog docent Ervin Jančić pričao je o novinama u liječenju multiple skleroze. Pa svijest o multiple sklerozi je sve više razvijena u odnosu na to kako je bilo prije, to se ne može reći, pogotovo sa djelovanjem našeg krovnog saveza i kampanja koja se provodi svake godine, posebno kampanja Ja sam više od MS-a, gdje se kroz svjetski dan multiple skleroze obilježava i nastoji senzibilizirati javnost, ali velika okrenula se slika, da tako kažem, sa uvođenjem, odnosno ukidanjem diskriminirajućih kriterija za liječenje multiple skleroze nakon 20 godina, to se dogodilo 2018. godine, tako da sada sva sreća, sve osobe koje dobiju dijagnozu multiple skleroze mogu početi odmah s liječenjem, što prije nije moglo biti tako. Simptomi i poteškoće oboljelih od multiple skleroze kod svakog se pojedinca manifestiraju drukčije. Od multiple skleroze boluje više od 7000 Hrvata, a nerijetko trpe osude ili se nađu u nepoželjnim društvenim situacijama. Kako zadnjih godina raste broj oboljelih, tako se podiže i svijest o ovoj bolesti u Hrvatskoj. Radovi na polaganju kolektora odvodnje u ulici Drežnik su završeni te su započele pripreme na izvođenju spoja kolektora na novu crpnu stanicu, izgrađenu na križanju ulice Splitska, Sušačka i Drežnik, javljaju iz Vika. Radovi na tom dijelu trajaće očekivano 1 dan. Dok se odvijaju te aktivnosti, pristup ulici Drežnik iz smjera Splitske i Sušačke nije moguć, već isključivo oko strane vijadukta. U prostoru studentskog centra u Karlovcu otvorena je emotivna izložba pod nazivom Ja sam snaga, nagrađivanog fotografa Vjekoslava Skledara. Riječ je o prvoj putujućoj izložbi Udruge žena oboljelih i liječenih od raka Nismo same. Izložba sadrži 10 crno-bijelih fotografskih portreta većeg formata žena različite dobi, koje su se u jednom periodu svog života borile protiv ove teške bolesti. U svaku fotografiju nalazi se i priča portretirane žene. Glavna ideja izložbe je destigmatizacija onkoloških pacijentica te ohrabrivanje onih koje proživljavaju iste ili slične situacije. Kad se žene javljaju, prvo jedno od prvih pitanja kad saznaju dijagnozu je hoću li izgubiti kosu, kada ću izgubiti kosu, kako ću se ja s tim nositi. Mi smo htjeli kroz ove fotografije žena koje su tijekom liječenja ostale bez kose i njihovih prekrasnih osmiha pokazati da je zapravo snaga i ljepota u nama samima.
Izložba je nastajala gotovo godinu dana, sasvim spontano. Fotograf Vjekoslav Skledar odlučio se na volontiranje u udruzi, nakon čega je s predsjednicom udruge Ivanom Kalođerom došao na ideju rađenja izložbe. To je bila Ivanina ideja. Ivana je rekla u jednom trenutku, hej, zašto ne bismo napravili izložbu fotografija žena naših korisnica? I tako je počeo taj proces, ja sam se složio, bilo mi je sjajno, sjajna ideja, i onda smo krenuli, zapravo Ivana je krenula, Ivana i Goranka su krenule pronalaziti protagonistice ove izložbe. Cijeli proces je trajao otprilike godinu dana, dakle ja bi dobio kontakt, čuo bi se sa ženama, dogovorili bismo susret, neke sam snimao u njihovim domovima, neke sam snimao na nekim drugim lokacijama, ali to je u pravilu to. Prije dolaska u studentski centar Karlovac, izložba je obišla 8 lokacija diljem Hrvatske i izazvala snažne emotivne reakcije publike. Mi smo ciljano išli na to da ima više mladih žena koje su otkrile malignu bolest u različitim fazama, tako da imamo jednu mladu ženu koja je otkrila u trudnoći dan prije vjenčanja, imamo jednu mladu ženu koja je tijekom dojenja otkrila tumor, tako da to su različite priče koje su vrlo dirljive i emotivne, i evo gdje god smo bili, izložba je stvarno bila jako posjećena i bile su baš snažne impresije. Izložba Ja sam snaga u studentskom centru Karlovac može se razgledati do 5. svibnja 2024. godine svakim radnim danom od 7 do 15 sati. Promjenjivo i hladnije od prosjeka za sredinu travnja. Unutrašnjosti promjenjivo i pretežno oblačno, a na Jadranu djelomice sunčano. Poslije podne su lokalni pljuskovi, kiše mogući u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu, a snijeg u Gorskoj Hrvatskoj. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 6, na Jadranu između 9 i 14. Najviša dnevna uglavnom od 12 do 17 stupnjeva, u Gorju malo niža. Na kolnicima će se zadržavati veća količina vode, što će otežavati i usporavati vožnju. Vozači se pozivaju da voze s uključenim svjetlima, dodatno uspore i pripaze na sigurnosnu udaljenost između vozila. Uz pad temperature kiša će prelaziti u susnježicu i snijeg. Zbog zimskih uvjeta vožnje bit će zabranjen promet za teretna vozila s priključnim vozilima kroz Liku i Gorski Kotar. Zbog olujnog vjetra bit će zabranjen promet za pojedine skupine vozila na Jadranskoj magistrali, Krčkom i Paškom mostu, te na autocestama A1 i A6. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.